Mi smo u idiličnom krajoliku. Ivana i Kristina su krenule kamo, Ivana? U avanturu, u isprobavanje najbolje pice na svijetu. Najbolje pica na svijetu u Hrvatskoj i u gradu. Znači 14 pic majstora. Majstora pice. Borit će se za najboljega, a taj najbolji sudjelovat će na svjetskom natjecanju u ispravljanju pice. A najbolju picu ćemo pojesti mi. Idemo do kamina jer ovdje je hladno i pada snijeg. Ivana, što si odabrala? Ja ću se ovaj put žrtvovati, pa ću pojesti ovaj komadić, a tebi dajem kanelone pice. Sjebni kanelone, njama. Znači recept za kućnu picu, pravite što mekše tijesto, sastojci su 1 litra vode, 1600 g brašna, 20 g soli, 2 g kvasca, 20 g šećera, 50 ml maslinovog ulja, pečicu stavite na najjaču temperaturu i evo, pecite. A možemo li kad dobiti picu, kako ćemo dobiti za ove krušne peće? Možete, evo sad ćemo vidjeti kako ćemo napraviti. Znači stavljamo pelat koji smo prije toga pasirali ručno, mozzarella di bufala, sastojci koji idu na picu ne bi trebalo da budu količinski previše, znači umjereno pelat, umjereno sira i sve u skladu sa tijestom. Razlika u napoletani i klasičnoj pici je da je ona napoletana i sočnija, dosta koristi se bufala, sir, zbog toga je onak malo sočnija. To je baš bilo jelo za seljake gdje se pravio deblji rub da bi se kidao taj deblji rub i umakao u sredinu pice. Ivana, hoćeš malo moje pice?